Dragi brate i sestro, dođi Gospodinu Isusu Kristu. Ne boj se, Gospodin Isus Krist jedino ti može pružiti mir i darovati ti vječno spasenje. On te jedino može podići i izbaviti od svake ljage. Dođi Isusu, koji te ljubi, koji te silno voli i svaki tvoj trag života nosi u srcu. Za tebe je svoj život položio. Ne boj se, povjeri mu svoje srce, podari mu sve svoje boli. Isus te je otkupio cijenom vlastite krvi. Budi njegov prijatelj po ljubavi. Dopusti da te on po svojoj ljubavi oslobodi od svih robovanja i strahova. Nemoj se udaljiti, nego dopusti sebi približiti se onome koji te ljubi. Poput malenoga djeteta sjedni u krilo njegovo i pronađi radost. On će te obasuti nevinim milovanjem i gledati te s ljubavlju. Samo on te može tako ljubiti. Gledaj ga. Gledaj kako Isus polaže svoje ruke na sve tvoje krvave rane. Dopusti neka božanska ljubav uđe u sve prostore tvoje. Neka ljubav natopi tvoje srce i zacijeli ti sve rane. Dopusti neka te dotiče, neka te oslobađa i neka liječi tvoje ranjeno srce. Tko može ozdraviti te dubine i tko može zacijeliti rane i probodeno srce grijehom, nepravdom, nemirom, nedostatkom ljubavi? Samo onaj koji je to srce ljudsko stvorio i samo onaj čije je srce i samo bilo probodeno na križu iz ljubavi prema tebi. Dragi brate i sestro, znaj, kada si slab i bespomoćan, Isus je tu prisutan da ti podari snagu. Kada osjećaš da ne možeš sebi pomoći oko zacjeljivanja vlastitih rana, klekni pred Boga i moli ga da te primi u svoje naručje. To će te dovesti do duhovnog ozdravljenja. Gospodin liječi srca i povija rane tvoje. Predaj Isusu rane svoje duše i primit ćeš mir i radost. Vjeruj, tvoja iskrena molitva može donijeti tvojoj duši utjehu i mir. On te doziva, primi Isusove riječi. Dođite k meni, svi vi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. On te razumije, ohrabruje i daje počinak. Dođi mu i ne boj se.